Oprosti što kasnim, cijeli dan mi je naopak. Prvo iscrpljujući dogovor s klijentima, a onda sastanak s investitorom koji se samo pokupi i nesta. Novi izazovi u životu Tome i njegove obitelji. Tomo se ispričava što kasni jer je imao težak dan, prvo iscrpljujuće dogovore s klijentima, a zatim sastanak s investitorom koji je neočekivano otišao. Pitaju ga je li Daniel dobro, a on kaže da jest, no njegova majka Agata unatoč otežanom disanju ipak je odlučila izaći van. Sada je bolje, odmaraju zajedno nakon ručka, a Tomo je zamolio da ga nazove ako joj išta zatreba. Međutim, smatraju da Agata treba stalnu njegu tijekom cijelog dana jer je do nedavno bila aktivna i puna života, a sada joj je potrebna pomoć njegovateljice. Partnerica predlaže da ona i Davorka pomažu uz Milu, no Tomo je zabrinut jer Agata neće prihvatiti nepoznatu osobu kraj sebe, što bi moglo dovesti do ozbiljnih problema ako netko ne pazi na nju. Svi se slažu da je angažiranje profesionalne njegovateljice trenutno najbolje i najsigurnije rješenje, barem privremeno. Što prije razgovaraju s Agatom o tome, to bolje, kako se ne bi ponovila neka loša situacija ili još gore. U tom trenutku netko dolazi i javlja Tomi da ga želi razgovarati gospođa Gabriela, koja ima poslovni prijedlog. Ona se predstavlja kao zastupnica ekskluzivnih pića za cijelu regiju i stalno traži idealne lokacije za prezentacije potencijalnim ulagačima. Put ju je doveo u njihov restoran, koji ocjenjuje šarmantnim i prikladnim. Objašnjava kako su njezini klijenti ljudi s vrlo visokim primanjima i da je ključna potpuna diskrecija. Gabriela tvrdi da ima savršeno mjesto za takve događaje, ekskluzivno i potpuno diskretno. Zanimalo ju je i kako će se služiti piće tijekom prezentacija, a Tomo saznao da je riječ o vrhunskom japanskom viskiju, čija je cijena i do 5000 eura po boci. Iznenađen, ali zainteresiran, Tomo poziva Gabrielu da ga prati kako bi joj pokazao prostor i dogovorili detalje. Gabriela, zastupnica ekskluzivnih pića, razgovara s Tomom o organizaciji eventa u njegovom restoranu. Naglašava da je riječ o japanskom viskiju visoke cijene i kvalitetne klase te želi da se uz piće posluži i poseban meni, prvenstveno sushi, pripremljen od najsvježijih i najkvalitetnijih namirnica. Tomo potvrđuje da takva usluga nije problem i da ima iskustva s organizacijom sličnih događaja. Gabriela je zadovoljna prostorom koji joj Tomo pokazuje te dogovaraju večeru za sutra u 8 sati. Ona naglašava kako je za njihove goste, koji su ljudi s visokim primanjima i posebnih zahtjeva, iznimno važna potpuna diskrecija i mir tijekom eventa, što Tomo profesionalno jamči. Tijekom razgovora, Gabriela predlaže i poslovnu suradnju u kojoj bi Tomo mogao postati ekskluzivni distributer njihovih proizvoda u Hrvatskoj. Time bi restoran dobio pravo na nabavu pića po promotivnim cijenama, što bi predstavljalo jedinstvenu priliku za poslovni rast. Tomo pokazuje interes, ali pita za početni trošak ulaganja, na što Gabriela navodi da je minimalni iznos 15.000 eura. Tomo kaže da će o tome razmisliti. Na kraju sastanka, Gabriela ističe da cijeni Tominu poslovnu pamet i oprez, a Tomo joj zahvaljuje na ukazanom povjerenju te potvrđuje dogovor za sutrašnju večeru. Nakon susreta, Tomo se osjeća zadovoljnim kako posao dobro ide. Spominje kako, unatoč obavezama, nalazi vrijeme za obitelj, što partnerica primjećuje s ohrabrenjem. Nadaju se da su teške situacije iz prošlosti iza njih i da će zajednički krenuti ispočetka. Razgovaraju o njegovoj promjeni odgovornosti i posvećenosti, što oboje smatraju pozitivnim za budućnost.